Željko Glasnović. Poštovane kolege, evo, najbolji primjer fake news, deep fakes, priča o Vatikanskom ugovoru. Šta slušamo ovdje danas? Jučer smo slušali. Evo, šta su pravi podaci? Evo, Katolička crkva dobiva 280 milijuna kuna iz državnog proračuna. Nevladine udruge, koliko dobivaju nevladine udruge? 1,5 milijardi kuna dobivaju, o tome se šuti, njih ima oko 18, ne znam koliko tisuća, ima cijela 15 brigada, a kako oni troše taj novac? Zašto? A zašto većina njih, oni najistaknutiji dobivaju novac samo za jednu zadaću, a to je da drže Hrvatsku državu na optuženičkoj klupi. Fašizacija, ustašizacija, oni ništa konstruktivno ne rade. Oni su svrha sami sebi. Dobili su, šta su dobili? Imamo na primjer neke sad sudske procese. Na primjer, neke udruge dobivale su ne stotine tisuća, nego milijune kuna možda. Primjer, jedna sad, takav slučaj sad na sudu u Zagrebu, općinskom sudu, gdje je maknuta novinarka Ozana Bašić iz Mreže televizije, što je otkrila aferu gdje jedna udruga sa 6 članova je digla stotine tisuća milijune kuna od nekakve gospođe, jel se zove Marija Slišković i Lesma Golubić. Evo, već imate lažno ime. Jel to tako ili nije? O tome šuti HND, Mreža TV i tako dalje. Idemo dalje sa tim. Ko je plaćao tiskanje ko plaća tiskanje priručnike za analni seks tamo koji su se delili na Trgu bana Jelačića? Nakon gej parade. Koliko dobivaju te udruge, na primjer te Detekta, Dokumenta, 112, te Alfabet, Juha, tih nevladinih udruga, od Sorošlija, od Sorosa. Koliko dobivaju stranih vlada, šta mi znamo, o tome ništa ne znamo. A jedini njihov zadaća opet je samo kritika i miniranje temelja kršćanske Europe. To rade nekako, dosta loše to rade. U Poljskoj nisu uspjeli, nisu u Mađarskoj, a tu će možda uspjeti, jer tu su većinom redizinirani kadrovi u Novom ruhu. A njih smeta, recimo 200.000 kuna za dječji vrtić, katolički vrtić. A to ih smeta. Sve novine pune od toga. A ne smeta pola milijarde kuna da Srpskoj pravoslavnoj crkvi, sekti zvana Srpska pravoslavna crkva, pola milijarde kuna nevažećim ugovorom. Sekta. Pa dobar, ti možeš misiju imati ovdje, ali to nije nacionalna, niti je Hrvatska crkva. Srpske novosti, pola milijuna kuna dobivaju godine, ja mislim, godišnje. Partizanski derneci, gdje god se je pomokrio, popišao partizan, imate tamo lova dolazi iz državnog proračuna. Laži, obmana, to su rezultati svega toga. Imate ljudi, tome su govorili o tome protiv Vatikanskog ugovora, a imaju kodna imena u bivšoj državi. Paradiraju tamo po televiziji, ima jedan ovdje kodno ime Odisej, on je sad veliki lumen i zaštitnik ljudskih prava. A cinkaruje studente u Splitskom sveučilištu. I tako ide kod nas. A koga briga da crkva troši na hospisama za umirujuće, karitativne ustanove, da tisuće obroka dijeli svakodnevno, da čuva spomenike nulta kategorije od tamo, od slovenske granice do Dubrovnika, nekoga briga. Ona konstruktivno taj nevonost troši. A za ove druge karaktere, samo spika i verbalna proljev. Evo, šta imamo? Pa gledajte, moja mater je radila u katoličkoj bolnici. U Americi svaki 4. pacijent je u katoličkoj bolnici. Svi najbolji fakulteti, od Oxforda do Bolonje, od Pariza do Zagreba, je ustanovila katolička crkva. A šta su napravili? Franjevci, Dominikanci i drugi su nama očuvali kolektivnu memoriju. Ko zna ništa o Kopernikusu, Svetom Benediktu, koji je svetac Europe, civilizirane Europe, a ne te boljševičke, koji danas imamo neki predstavnici sjede ovdje. Ona stara arapska poslovica koja kaže nije opasan onaj koji ne zna, nego onaj koji misli da zna, a ne zna. Takvi imamo puno. Šta je sa povrat imovine? Od Njemaca, od Hrvata, od Židova. Niste vratili ni natrag tu lovu. Šta je? Gdje su ta ključna pitanja? Lovu, nekretnine? Evo Slavko Linić, koliko lova ima Slavko Linić na bankovnim računima u Udini? Koliko miliona? O tome se šuti. Ima ljudi ovdje koji bi vratili Hrvatsku katoličku crkvu u katakombe gdje je bila prije, ali niste se bunili uopće kad je dobe nametnut marksizam, leninizam i boljševički sotonizam i samoupravna anarhija. To ste prihvatili, a vama smeta crkva. Vi poštujete koga? Aštarota, Bilzibuba možda ili Lucifera.